Čak pola godine. Počasni. O, zdravo. Da, pričamo kako je danas predsjednik totalno sigore. Koji su unijeli među nas. Zahvaljujemo ti i molimo te, neka se ne izgubi ništa od njihovih napora. Ono što su živjeli, činili, žrtvovali se, neka doprinese dobrobiti ovog svijeta, a napose naše domovine Hrvatske. Nakon ukopa žrtava iskusanja, odajemo im počast ovdje na grobu Bjelovar. Iskazujemo zahvalu svim hrvatskim braniteljima koji su svoje živote položili za slobodu koju danas imamo. I poruka je ovdje iz Bjelovara i 30 godina od ovog strašnog zločina koji je učinjen prema hrvatskom narodu, prema hrvatskim braniteljima, da je žrtva hrvatskih branitelja u kolektivnoj svijesti našega naroda. Pronosimo istinu o hrabrosti hrvatskih branitelja, o žrtvi koju smo kao narod podnijeli za slobodu koju danas imamo. Hrvatski branitelji koji su živote položili na oltar domovine i danas su inspiracija našoj vladi u svjetlju pronalaska rješenja za izazove s kojima se danas suočavamo. Neumorno radimo na pronalasku svih nestalih iz Domovinskog rata. Sve službe, sva tijela, svi angažirani u ovom procesu su maksimalno uključeni. Svakodnevno radimo na tome i želimo odavde iz Bjelovara, evo 30 godina od ekshumacije i identifikacije prvih žrtava iz masovne grobnice, uputiti poruku obiteljima. Nećemo nikad stati, nikad nećemo prestati tražiti sve do posljednje nestale osobe iz Domovinskog rata.